Dobrodošli u bajkovito selo koje se nalazi u sam nacionalni park Krka u naselju Rupe. Ovo bajkovito selo ima jedan naziv, dakle zove se Krka Fairytale Village. Kao što vidite imamo kućice iz bajki, jedna je u obliku gljive, a druga je u obliku dvorca. Ono što kažemo, još nam samo fali snjeguljica i 7 patuljaka. Patuljke možemo pronaći, a snjeguljica će možda doći i sama. Ono u sklopu svojih objekata koji su u svrhu robinzonskog smještaja imaju dakle i vanjsku kuhinju kao i igralište za djecu. Ova kućica u obliku gljive, kao što vidite, ona je namijenjena za do 5 osoba. Dakle, ona ima donji kat i galeriju sa krevetima na gornjem katu. Dvorac, on je također namijenjen za smještaj i on je malo manji, u njega mogu spavati do 4 osobe. Luksuznije je opremljen, ali ono što je bitno, sve kućice, dakle osim smještaja i ležaja, imaju mini kuhinje i sanitarne čvorove, to jest kupatilo. U okoliša nalazi se ekovrt, također i voćnjak sa kruškama, jabukama, šljivama, trešnjama, višnjama i sve je to na raspolaganju besplatno kao samoposluga za sve naše goste bajkovitog sela. A u okolici imamo i domaće lokalne OPG-ove gdje mogu kupiti lokalne domaće proizvode od magarećeg mlijeka, kravljeg mlijeka, sireva, voća, povrća i sve na zdravoj ekološkoj bazi. A sada da vam pokažem još jednu interesantnu stvar, za naše najmlađe pa i za goste i starije roditelje nalazi se jedan jezerce želja, dakle uvijek možete ako vas ste neko nedoumici ili maštate o nekakvoj bajkovitoj budućnosti, ubacite novčić i zaželite želju. Vidjeli ste ovo naše prelijepo bajkovito selo, svi ste dobrodošli i uvijek ste dobrodošli, vidimo se!